Hajduk protiv Dinama, večeras u 18 sati, napokon, opet, drugi puta ove sezone, najveći hrvatski derbi. 101. po redu otkada je HNL-a, pa ekipa sve znate, idemo se malo zagrijati za ovu tekmu, ali ne prije nego razvalite taj like i pretplatite se na kanal ako već niste, Instagram je @lažna9 i vidimo se poslije crtića. Pozdrav Lažovčići, krećemo sa press konferencijama i stvarno ćemo biti sasvim kratki. Karoglan je na svoje izjavio da Nikola Kalinić do daljnjeg neće biti u pogonu. Dalivaja ostaje izvođač penala i ima i dalje potpuno povjerenje trenera. Naglasio je također da Hajduk ima najbolje navijače na svijetu i da od njih očekuju da im bude nešto kao 12. igrač i pogura ih do nova 3 boda u prvenstvu. S druge strane, njegov kolega Čačić kaže moramo biti fokusirani na svaku domaću utakmicu, pa tako i novu sa Hajdukom. Najzanimljivije od svega što je izjavio po meni je to da su Ljubičić i Štefulj pod velikim upitnikom zbog viroze, kao i Emreli, Bulat i Nevistić, kojih najvjerojatnije sigurno neće biti na poljudu. Pa onda još doda ono klasično da je optimist, da želi nastaviti pobjednički niz. Tajla ono, u principu nismo imali šta posebno čut na tim presicama i zato ćemo odmah produžiti dalje. Idemo pogledat prvo u kakvoj su formi oba naša velikana. Otkad je Karoglan preuzeo od Valdasa klupu Hajduka, možemo reći da bilježi fantastične rezultate. Vodio je Hajduk u 8 utakmica, od čega ih je 6 bilo službeno, i upisao je sve pobjede osim protiv Istre na Poljudu, kada je, sjećamo se, bilo 2:2. No ako ćemo biti sasvim iskreni, barem po mom mišljenju, nije Karoglan ništa posebno sad podigo Hajduk da Hajduk igra bolje. Ne vidim neku preveliku razliku u odnosu na ono što je radio Valdas, ali isto tako moramo biti iskreni, čovjek ima rezultat. Neki će možda reći mazi ga sreća, iako ja osobno baš ne vjerujem u sreću što se tiče nogometa, nego smatram da ti lopta uvijek vrati baš ono što si zaslužio, osim naravno ako suci ne upetljaju svoje prste pa te onako nakaradno pokradu, ali to su baš ono specifični slučajevi o kojima danas naravno nećemo pričati. Ono što smo recimo mogli vidjeti u posljednjoj utakmici Hajduka jest da se Hajduk po meni dosta mučio, da je teško dolazio do pravih prilika i da mu dosta teško pada kada se momčad povuče onako niski blok i, da ne kažemo, parkira autobus ispred svog golmana, pa smo tako vidjeli čak 39 centaršuteva Hajduka, 45 dugih lopti, što naravno ne mora ništa značiti, ali opet dosta toga nam i govori da nismo pogledali utakmicu na što je ona ličila i kako je Hajduk dolazio u svoje prilike najčešće. Koliko netko igra atraktivno je jedna stvar, a druga stvar je što govore rezultati. U Hajdukovom slučaju rezultati su odlični, što automatski donosi vjerojatno vrlo dobru atmosferu u momčadi, pa iako Dinamo možemo reći ima kvalitetniju momčad, nadam se da će ta forma Hajduka nam biti garancija da ćemo danas gledati odličnu utakmicu. S druge strane, Dinamo što se tiče HNL-a je u brutalnoj formi, znači u 12 utakmica jednom su odigrali nerešeno, 11 puta pobjedili i bježe Hajduku 8 bodova, pa ako kažemo da je ovo najbolji Dinamov ulazak u sezonu u povijesti otkad je HNL-a, mislim da tu svaka priča staje i da ne trebamo dalje filozofirati o formi modrih. Ono čemu bi mogli filozofirati jest težak raspored koji očekuje Dinamo, znači 4 dana nakon utakmice s Hajdukom u Splitu, Dinamo će ugostiti AC Milana, 29.10. ide se na gostovanje u Osijek, pa onda posljednja utakmica grupne faze Lige prvaka, 2.11. protiv Chelsea, što nam govore da imaju brutalan raspored sljedeća 2 tjedna, znači praktički svaka 3 do 4 dana jedna vrlo, vrlo teška utakmica u kojoj Čačić stvarno nema puno prostora za kalkulacije. I mislim da i večeras možemo očekivati od prve minute najjači sastav Dinama kao da se igra u Europi. Ne možemo reći da je Hajduk pod nešto manjim pritiskom, jer ako pričamo o njihovim šampionskim ambicijama, onda možemo reći da su im sljedeća 2 do 3 tjedna ključna, pogotovo ako danas pobjede Dinama na Poljudu, primaknuli bi mu se na 5 bodova,
Nakon toga uslijedila bi utakmica protiv Gorice, pa protiv Lokomotive i onda protiv Osijeka. I u slučaju da bijeli do ove pauze zbog svjetskog prvenstva upišu sve pobjede, mislim da bi nas stvarno moglo čekati jedno vrlo zanimljivo proljeće, iako smo već zbog ovih momentalnih 8 bodova razlike prednosti Dinama pred Hajdukom svi već Splićane lagano otpisali. Međutim, eto, sve je moguće ako Karoglan na klupi nastavi ovaj svoj vrlo uspješan niz. Pošto je trakavica oko suđenja u HNL-u dosta aktualna, pa ajmo spomenuti to da će veliki derbi suditi Igor Pajač iz Svetog Ivana Zeline, a pomagat će mu Bojan Zobenica i Ivan Mihalj iz Velike Gorice, dok će četvrti sudac biti Zdenko Lovrić iz Đakova, VAR sudac je Marin Vidulin iz Kanfanara, a njegov asistent Robi Kezele iz Rijeke. Zanimljivo je da kod Igora Pajača niti Hajduk niti Dinamo nemaju nekakvih velikih zamjerki iz prošlosti što se tiče suđenja, barem što se tiče međusobnih susreta tih derbija, jer ovo će mu biti četvrti derbi. Prvi je sudio 5.5. prošle godine kad je derbi završen remijem 1-1, a drugi put u travnju ove godine gdje je Hajduk pobjedio sa 1-0, a treći mu je bio finale Superkupa na Maksimiru na početku sezone gdje je Dinamo na kraju tek na penale osvojio trofej. I za kraj naravno idemo pokušati pogoditi prvih 11 koji će istrčati na ovom derbiju. Prvo da pogledamo šta kaže SofaScore. Kaže, što se tiče ozlijeđenih igrača, samo je Nikola Kalinić out, što smo mogli zaključiti po press konferenciji, ali nikog drugog Karogla nije spomenuo, dok kod Dinama za susret po ovome ovdje neće konkurirati Nevistić, Marko Bulat, Emreli, Boško Šutalo, a Štefulj i Ljubičić možda eventualno, iako ako se tu radi o nevidljivom neprijatelju, mislim da će i oni ostati u Zagrebu, ali eto, nismo još imali neke nove detaljne informacije oko toga. Što se tiče početnih sastava, mislim da je SofaScore ovdje poprilično dobro pogodio, ali prebacit ćemo se mi na naš tactical board gdje sam već sve praktički isto, ja mislim, složio i izgleda da se na vrata Hajduka vraća Kalinić, za kojeg nisam nigdje pročitao da se oporavio, ali pošto ga Karogla nije spomenuo, mislim da je poprilično sigurno ona da će biti na vratima nakon što je Sentić branio dvije utakmice, ako se ne varam, ili jednu i pol, ono kad se ozlijedio Kalinić, onda je on ušao. Elezija Vazijem su mi logični na stoperima, bekovi također ne bi smjelo biti previše kemijanja, Meljak i Mikanović, Krovinović, Fosati, Kalik u sredini, lijevo Bijuk, desno Sahiti, napred Livaja, i to mi nekako izgleda kao i najlogičnija i najjača postava Hajduka. Kod Dinama Livaković na golu, Šutalo i Perić na stoperima, Ristovski i Bočkaj na bekovima. Je sad, hoće li se Čačić usuditi sa Bočkajem ući u ovu utakmicu u liniji sa četvoricom, iza, to ćemo vidjeti, jer mislim da bi mogao imati dosta problema kad Sahiti krene napred, ako će ga on zatvarati, iako znamo da Sahiti voli ući u sredinu pa će možda Demi preuzimati, ne znam, ne bi baš volio previše filozofirati oko toga. A s obzirom da su Štefulj i Ljubičić jako upitni za ovu utakmicu, mislim da bi mogli ugledati Bočkaja od prve minute na lijevom beku. Mišića, Demi, sasvim logično, Oršić na lijevom krilu, Petković u vrhu napada, i sad ovdje imamo neke dvojbe, jer moguće je da će Ivanušec startati kao treći vezni igrač u sredini, a da će umjesto Baturine od prve minute startati Špikić na desnom krilu, što ne bi bilo nimalo nelogično, ali s obzirom da je mali Baturina odigrao prošlu utakmicu odlično u onoj 4-1 pobjedi Dinama protiv Hajduka, mislim da će ipak startati od prve minute, zato što protiv Milana ne vjerujem da će ga Čačić baciti u vatru od samog početka, tako da stvarno bi bilo logično da ga ugledamo u prvih 11. Šta možemo očekivati od tekme? Ha, ne znam, načito sam se svašta, neki kažu kao Hajduk bi trebao napast u prve minute, igra se na poljudu, što je s jedne strane logično, pa ako se to i dogodi, ja ne vjerujem da će to biti vabank da se ide svim snagama od početka na postizanje zgoditka, jer bi to moglo biti vrlo, vrlo opasno, i zato ja vjerujem da ćemo, naravno, gledat ćemo Hajduk koji će tražiti gol, ali neće biti to vabank igra ili nekakav run and gun nogomet, jer mislim da tu Hajduk ne bi imao prevelike šanse. Ono što bi mogli često gledati kao Hajdukovu ideju u igri jesu naravno one duge lopte Eleza prema Livaji. Ja sam sad tu posložio ovako igrače bez veze iz dosade, ali svi znate na što ciljam, znači one Elezove savršene duge lopte za Livaju koji se zna dobro zagraditi i onda može gurnuti Bijuku i u prostor, ili Sahitiju može odložiti loptu pa onda tražiti opet neko dodavanje u dubinu.
A može u svakom slučaju, dovoljno je jak da može krenuti i sam možda prema Livakoviću, sve naravno ovisi od situacije u kojoj se nađe. I ja osobno vjerujem da Hajduk neće izdominirati ovu tekmu, osim ako ne znam, Dinamo ne zabije gol u prvi 10 minuta pa onda prepusti njima loptu. Ali ako utakmica bude dugo u egalu, mislim da će Dinamo ipak imati veći posjed lopte jer ima kvalitetniju sredinu, znači Ademi, Mišić, Baturina, Krovinović, Kalik, Fosati. Mislim da će se tu voditi velika bitka u sredini i tko tu bude jači, taj će vjerojatno imati i više od igre, a ja očekujem da iako se igra na Poljudu da će to ipak biti Dinamo. Biće mi zanimljivo gledati recimo dvoboje Biuka i Ristovskog, ako ih bude bilo puno, a ja vjerujem da bi ih moglo biti jer Biuk mi ne izgleda loše, iako vidim da su i Hajdukovi navijači dosta kritični prema njemu. Biće zanimljivo također vidjeti koliko visoko će Mikanović ići, pošto u zadnje vrijeme imam osjećaj da Meljak sve više ostaje nazad, znači jako rijetko se uključuje u fazi napada kod Hajduka i nisam vidio, dobro, možda nisam baš ono obraćao previše pažnju, ali ono po čemu je Meljak bio jedno vrijeme specifičan, da jako često ulazi u završnicu i znamo koliko je golova znao tako zabiti, u zadnje vrijeme ga to ne viđam, nego imam osjećaj da ostaje više od ozada i pazi na obranu dok Mikanović ide dosta visoko, ili Lovrenčić kad je u igri, pa zato bi mi bilo zanimljivo koliko će danas Mikanović biti ofenzivan, jer će imati na svojoj strani najvjerojatnije Mislava Oršića, za kojeg znamo koliko je brz. Zanima me što će nam danas ponuditi Krovinović, koji je isto u zadnje vrijeme, očekujem ja osobno puno više od njega. Biće zanimljivo vidjeti ko će stisnuti Josipa Mišića, pošto je on igrač koji udara ritam Dinamovoj igri, pa pretpostavljam da bi Kalik mogao dosta često visiti jako blizu njemu. Zanima me kako će odigrati mali Baturina, pošto ne znam, ispada da mu Hajduk nekako leži, pa će vidjeti na šta će to ličiti ekipa. Uglavnom, želim vam svima da uživate u tekmi, da mi se previše ne znojite, neka pobjedi bolji, neka ne bude, samo nek ne bude sudačkih onih pizdarija, pa kakva god utakmica da bude, neka bude pošteno i kako god završilo za kraj, svi znate što kaže naš Ševa. Daj Bog da pobjedi u Hajduk, da pobjedi u Dinamo. Igra se 90 minuta, ne daj produžetka, nemoj zaleći, pa zamisli to. Ja vam želim ugodan ostatak dana i vidimo se vjerojatno sutra kada ćemo malo prokomentirati večerašnji veliki derbi. Lijep pozdrav svima. Svaka utakmica ima svoj rezultat. Bojište je bojište. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hoće, Dinamo ja ćemo sve platiti. Diskoteku.